danas smo malo manje ozbiljni. Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli ovdje da nas popratite našu akciju. Znači, ja sam Ivana Krušer, radiološki tehnolog u Općoj bolnici Zabok. Voljela bih napomenuti da je nas 21 zaposlenih, od toga je 20 osoba radioloških tehnologa u štrajku. Zašto smo mi ovdje i zašto smo ušli u štrajk? Znači, ovdje smo zbog propusta Ministarstva zdravstva kod donošenja uredbe. Znači, mi tražimo da nam se vrati dodatak ukinutog iz kolektivnog ugovora i uvrsti u postojeći koeficijent. Znači, mi smo sada svi u skupini zdravstveni djelatnici gdje se izgubio identitet struke. Znači, naša specifičnost rada je da radimo u poljima ionizirajućeg zračenja. Molimo Ministarstvo zdravstva od 2. mjeseca apeliramo da nas prime, da nas saslušaju i da isprave, kako kaže premijer, anomaliju. Znači, svi priznaju da se greška dogodila. Ono što mi molimo, da nas pozove i ispravimo tu grešku. I evo, ako može to već danas, naši pacijenti trpe, znači ne obavljaju preglede, mi smo svi u stresu i nikome ovo nije cilj. Molila bih i svog šefa primarijusa Bilinu da izađe i da kaže što mi radiološki tehnolozi uopće značimo za Opću bolnicu Zabok i hvala svima na podršci. Radiološki tehnolozi su izvršitelji svih radioloških pretraga, a oni su naši najbliži suradnici i o kvaliteti njihova rada ovisi i rezultat, sve ono što ćemo mi kao radiolozi vidjeti. Stoga mislim da su zakinuti ovom uredbom o koeficijentima i ja kao voditelj odjela podržavam njihovo opravdane zahtjeve da im se cijeni njihov rad, jer o kvaliteti tog rada ovisi konačno i cijela usluga radiološkog odjela i u tom smislu mislim da su ti njihovi zahtjevi potpuno opravdani i bez njih nema niti kvalitetne radiološke dijagnostike. Znači, super imamo suradnju s liječnicima odjela, znači predstojnicima, pročelnicima, oni nas obavještavaju koji su njihovi hitni pacijenti, mi naravno u suradnji s njima to odrađujemo, ali moram napomenuti da su sve pretrage koje su magnetska rezonanca, kompjuterizirana tomografija, mamografija i klasični rentgen, znači to nije odrađeno. Jučerašnji dan je to bilo oko 150 ljudi koji nisu odrađeni, također će to biti i danas. Napominjem, svi hitni pacijenti i svi bolnički hitni pacijenti su zbrinuti i mi smo ovdje za njih. Koliko je bilo jučer tih hitnih intervencija? Pa hitnih intervencija imali smo 15 hitnih CT-a, 73 hitnih rentgena, operaciju nismo imali ni jednu, znači sve što je bilo hitno mi smo ovdje i mi smo to zbrinjavali. Ste li obavještavali pacijente da ne dolaze? Pa budući da smo ovako ruralno područje jesmo, jer smo mi ovdje za njih. Da. Što kažete na poruke ministra Beroša da ovo nije razlog za štrajk, da Vijeće za praćenje plaće će analizirati uredbe? Pa ja ću reći ministru da nas svi zovu, a telefon nam ne zvoni. Mi smo ovdje i čekamo poziv. Čim dobimo poziv, mi odmah prekidamo i radimo, nikome nije interes da ovo potraje. Naši pacijenti čekaju naše preglede.
Evo iz pozicije djelatnika saniteta, kako protiče štrajk, rekli ste mi da se suočavate sa velikim pritiscima i prijetnjama. Dakle, štrajk sanitetske djelatnosti je u tijeku, zavisno od županije do županije. Naravno, sanitetski prijevoz je pod velikim pritiskom od krovnog zavoda hitne medicine, gdje smo dobili dopis da svi oni koji će sudjelovati u štrajku da će se trenutno udaljiti sa radnog mjesta i da im slijedi momentalni otkaz o radu. Dakle, to je jako veliki pritisak na naše članove koji su u štrajku. Neki su čak već i zatražili psihološku pomoć jer jednostavno neki se ne mogu sa time nositi i dakle, mislimo da se na takav način vrši jedna na diskriminirajući način se odnosi prema tim djelatnicima jer po Ustavu je dozvoljen štrajk, svako ima pravo štrajkati, znači jedino ko je mjerodavan da uskrati štrajk je Vrhovni sud Republike Hrvatske i nakon toga više stvarno se ne smije štrajkati. Dakle, ovo su klasična zastrašivanje, prijetnje gdje se ljudi suočeni sa velikim problemima i ne znamo dokle će se uopće i moći ljudi nositi sa takvim situacijama. Pred ljude se stavljaju svaki dan nekakvi novi papiri da neko potpišu što su odbili voziti, što nisu i tako dalje. Tako da to je jedna nenormalna situacija za tu djelatnost. Gledajte, a to su ljudi koji se kreću po cestama i rastrešenost i tako dalje može rezultirati i nekim drugim situacijama.